Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Osječke televizije, a ovo su naše današnje teme. Iako je rijeka Drava zaštićena na međunarodnoj, europskoj i nacionalnoj razini, i dalje prisutni problemi u očuvanju ekosustava. Palača Gutman u Belišću dio je europske kulturne baštine, a 21 milijun i 500 tisuća kuna uloženo u projekt obnove palače kroz projekt List do lista industrijska baština Belišća. Neprimjerene grafite na pročelju dječjeg vrtića Osijek zamijenila prava umjetnička djela učenika. Iako je briga o rijeci Dravi u posljednjih 30 godina povećana, ne znači da su problemi nestali. Da ih ima, svjedoči i činjenica da sve češće svjedočimo ekstremnim vodostajima, izrazito niskima ili izrazito visokima, a uzrokuju ih klimatske promjene i čovjek svojim djelovanjem. Bez obzira što smo svega nekoliko kilometara od ušća Drave u Dunav, svojim djelovanjem i brigom možemo pomoći očuvanju rijeke koju svi volimo i s kojom živimo. Uz brojne epitete koji se vežu uz njega, Osijek često volimo spominjati kao grad koji živi ne uz rijeku, već s njom. Svjedoče o tome i sugrađani koje uz Dravu susrećemo bez obzira na vremenske uvjete, i po najvećim vrućinama, i po kiši, i zimi, i snijegu. No ljubav prema nekomu ili nečemu iskazivati valja više djelima, a manje riječima. Pravi primjer za to je udruga Zeleni Osijek. Kao udruga postojimo 95. i od tog vremena smo se i počeli baviti rijekom Dravom. Možno što možemo primijetiti da je sada puno veća briga o rijeci Dravi, no međutim to ne znači da su problemi vezani za rijeku Dravu i dalje prestali. Drava je trenutno zaštićena na nekoliko razina, na razini nacionalne kao regionalni park Mura-Drava, na europskoj kao dio ekološke mreže i Nature 2000 i na međunarodnoj razini kao rezervat biosfere Mura-Drava-Dunav. Jako puno novaca se sad ulaže u obnovu same rijeke Drave i mi smo dio mnogih od tih projekata, no međutim sa rijekom Dravom i dalje su prisutni mnogi problemi. Dio njih vezan je za djelovanje čovjeka kroz povijest, od regulacija rijeka, iskopavanja sedimenta do izgradnje hidroelektrana i sličnog. Djelomično su krive i klimatske promjene, dakle opet čovjek. Osijek i Osječko-baranjska županija smješteni su na posljednjim kilometrima Drave prije ušća, no to ne znači da ne možemo popraviti opću sliku rijeke. Ovisi o svima nama, ovisi znači od onim uzvornim zemljama, od Italije i Austrije gdje Drava izvire, pa skroz kroz Sloveniju, Mađarsku i Hrvatsku. Upravo zbog toga smo i proglasili rezervat biosfere Mura-Drava-Dunav na razini svih pet država i sada trenutno radimo na razvoju nekih projekata koji će ujediniti sve te države da zajednički naprave napore da se stanje na rijeci Dravi i očuva, a u konačnici unaprijedi. Međunarodni dan rijeke Drave u Osijeku je obilježen panel raspravom nazvanom Projekti i izazovi zaštite i održivog razvoja uz rijeku Dravu, kojega je organizirala javna ustanova Agencija za zaštitu prirode Osječko-baranjske županije. Mi uvijek ukazujemo na činjenicu da nedovoljno brinemo o rijeci Drave. Rijeka Drava je puno nama toga dala, mi smo s njom na kraju krajeva i odrasli i uvijek naglašavamo koliko je bitno čuvati rijeku Dravu. Ona je dio našeg života, s njom živimo i zbog toga želimo i kroz ovo promicanje današnjeg dana obilježiti taj dan. Jedna od stvari koje je jako bitne, koju želimo isto tako reći, je da svako od nas mora biti svjestan da svojim postupcima utječe na to koliko ćemo doprinijeti da ta rijeka bude dalje sastavni dio onoga s čim smo mi zapravo i odrasli. Posljednjih godina, a ove posebice, svjedočimo ekstremima u vodostajima rijeka, pa tako i Drave, od rekordno niskih vodostaja do poplava. Rijeka Drava je već dulji period u domeni niskih i ekstremno niskih vodostaja, što građani uostalom i vide i osjete. Što se tiče ekološkog stanja, Hrvatske vode vrše monitoring površinskih voda, pa tako i rijeke Drave. Rijeka Drava nije u lošem ekološkom stanju, po nekim parametrima ima čak i poboljšanja. No niski vodostaji ovoga ljeta uzrokovali su probleme kada je u pitanju plovnost, zašto se u hrvatskim vodama nadaju da će se promijeniti dolaskom jesenskih i zimskih mjeseci, koji obično donose više padalina. Kada je u pitanju ona druga krajnost, poplave, izgradnjom novih obaloutvrda taj dio bi trebao biti trajniji riješen. Crta obrane od poplava na području grada Osijeka će biti na onoj razini, odnosno na koti koja je potrebna da bude sigurna na 100-godišnju vodu, plus nadvišenje od 1,20 m. Puno je investicija koje se događaju, vidjeli smo uz nasip, uz samu rijeku. Dvije faze su završene, treća se radi, ali evo, koristim prigodu svima njima zahvaliti i uvjeren sam da ćemo zajedno nastaviti jednu kvalitetnu suradnju za očuvanje prirode, ali isto tako i za iskorištavanje onih resursa koje imamo, prije svega za ugodan boravak u prirodi, a onda naravno i za sve one stvari koje su od gospodarske aktivnosti. Javna ustanova je pripremila bogat trodnevni program nazvan Tri grada i jedna rijeka, u koji su uz Osijek uključeni i Belišće i Donji Miholjac, a detalje možete pronaći na njihovoj web stranici.
Grad Belišće i njegova turistička zajednica u suradnji s konzervatorskim odjelom u Osijeku organizirali su konferenciju povodom Dana Europske baštine 2022. u okviru provedbe projekta pod nazivom List do lista – industrijska baština Belišća, kojim je obnovljena palača Gutman. Ukupna vrijednost projekta gotovo je 21 milijuni 500 tisuća kuna, od kojih Europska unija financira 17 milijuna. Upravo je 23. rujna, kao Dan europske baštine 2022. odobran za znanstveno predstavljanje novo obnovljene palače Gutman, a u okviru provedbe projekta pod nazivom List do lista – industrijska baština Belišća. Od lista, koji je zapravo simbol grada Belišća, temelji na kojima je on nastao, to je bila drvna industrija, pa sve do evo današnjeg lista, onoga čime se bavimo, to je očuvanje industrijske i kulturne baštine. Zgrada koju vidite u pozadini, to je zapravo, ja bih tako rekla, evo najljepša, najvažnija zgrada te industrijske baštine s kojom mi ovdje u Belišću se ponosimo. Ovo je bilo radničko naselje, imamo puno primjera arhitekture iz tog razdoblja, znači početka 20. stoljeća. Uz konzervatorski odjel iz Osijeka, suradnici na projektu su i druge muzejske, arhivske i znanstvene institucije iz cijele istočne Hrvatske. Riječ je o najznačajnijem spomeniku kulture u gradu Belišću. Riječ je o zgradi koja je građena kao stambeni objekt, kao palača obitelji Gutman, koja je s vremenom postala upravna zgrada i koja je, nažalost, 1992. godine u siječnju izgorila u požaru. Nedavno je, nakon više desetljeća koordinacije, uspjela njezina obnova i unutra se vraćaju sadržaj koji će gradu Belišću donijeti novo kulturno značenje. Priča o palači Gutman i istoimenoj plemičkoj obitelji s početka 20. stoljeća ujedno je priča o značajnom dijelu povijesti grada Belišća baziranoj na razvoju drvne industrije. Kuća je sagrađena 1905. godine prema projektu bečkog arhitekta Ernsta von Gotthilfa, koji je bio projektant vrlo značajnih građevina u Beču, i baron Gutman njemu je povjerio projektiranje ove kuće u nadi da će u Belišću zadržati svoga sina i svoju snaju koji su, možemo priznati, nerado boravili u provinciji. Palača Gutman koja je napravljena 1905. godine i koje smo sada dali novo ruho. Ona je u ratu bila, Domovinskom ratu bila teško oštećena. Evo, sada je obnovljena. Mi još radimo, da tako kažem, na onom fine tuning i nadamo se da ćemo evo u skorašnje vrijeme napraviti jedno lijepo događanje, možda glazbeno ili slično, čime ćemo zapravo otvoriti zgradu i za naše sugrađane. U zgradi će djelovati knjižnica i čitaonica, imamo još neke sadržaje koje planiramo. Palača Gutman kao zaštićeno kulturno dobro koristit će se i kao interpretacijski centar za industrijsku gradsku baštinu, kao i za druge javne sadržaje koje će obnovljenom kulturnom dobru omogućiti i turističku održivost. Sveukupni projekt prema ugovoru o dodjeli bespovratnih sredstava je nešto veći od 21 milijuna kuna. Sufinanciranje je 79%. Znači 79% osigurava se kroz europske investicijske fondove, odnosno kroz Europski fond za regionalni razvoj, gdje je upravljačko tijelo naše Ministarstvo regionalnog razvoja. Dakle, vrijednost projekta je oko 21,5 milijun kuna, od kojih je Europska unija financira 17 milijuna. Uz obnovu palače, projektom se uređuju pristupne površine te se oprema prostor Belišćanskog muzeja novim sustavom grijanja. Provedba projekta započela je 1. rujna 2019. a završetak je predviđen za 28. veljače 2023. godine. Husari, poznatiji kao laka konjica, prvi se put spominju u 14. stoljeću kada su na jugu Mađarske i istoku Hrvatske branili granicu od prodora Turaka. Husari su djelovali sve do kraja Prvog svjetskog rata, a neslužbeno i nakon toga, a jedna od većih tragedija zadesila ih je upravo u Osijeku, i to ne na bojišnici, već na željezničkom mostu preko rijeke Drave. Trajan podsjetnik na jednu od najvećih željezničkih nesreća na području Osijeka. Godine 1882. vlak je preko željezničkog Dravskog mosta prevozio pripadnike 15. husarske pukovnije. 140 godina od jednog nemilog događaja kada je poginulo 26 pripadnika 15. husarske pukovnije. Naime, na današnji dan urušio se Dravski most i cijela kompozicija vlaka se
su nam vratila u Dravu i tom prilikom je poginulo evo 26 husara. U okviru Austrije, ne, i mađarske jedinice bile su najpoznati upravo husaru konjici, ta laka konjica takozvana. To je ostalo u svećanju i dan danas na mađarski fudbal kažu da laka konjica za vreme puškaša. Tako da nama uvijek bio, i moj tata je bio husar u Drugom svjetskom ratu, borio se na ruskom frontu i tako da u meni to poseban osjećaj. Iako su imena poginulih husara danas poznata, pa čak i posljednje počivalište većine njih, ti grobovi davno su izbljedili. Poginulo je po nekim izvorima 27, 26 su pronašli, neki su poslije se pojavili u Dunavu i sahranjeni su u Vukovaru. Onda su bili na vojnom groblju tu kod Olta i oni koji su bili kalvinske vjere, oni su na mađarskom groblju tamo u Mađarskoj Retvama. Grad Osijek njima u spomen podignuo je obelisk na željezničkoj stanici Podnolje Potice, kojeg su pripadnici 106. brigade obnovili nakon Domovinskog rata i polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odali počast stradalim husarima na 140. godišnjicu velike nesreće. Osijek je uvijek bio multietnički grad, multikonfesionalni, multikulturalni, prije svega hrvatski grad. I mi se volimo uvijek sjetiti upravo iz tog razloga i obilježiti na ovakav način i svih drugih žrtava. Pa evo, ovo je jedan način da pokažemo da i naša udruga podržava i u stvari je za takav grad. Policijska uprava Osječko-baranjska provodi lokalnu akciju naziva Alkohol, vandalizam i nasilje među mladima, kojom nastoji ukazati na veliki problem te educirati mlade s ciljem prevencije. Ispomenuta akcija nastala je inicijativa Urbana nekultura koja je fokusirana na vandalizam, odnosno nedopušteno crtanje grafita koju Odjel za prevenciju provodi zajedno s partnerima, regionalnim klubom IPA, Dječjim vrtićem Osijek i Školom primijenjene umjetnosti. Tako je danas neprimjerene rečenice ispisane na dvorišnom zidu Dječjeg vrtića Sunčica zamijenilo šareno cvijeće i drveće. Grafiti. Vrsta umjetnosti koja krase zidove diljem svijeta. No to vrijedi samo ako grafiti ima smisla i ako je dozvoljeno ondje ga uslikati. Sva ostala šaranja po javnim površinama neprimjerena su i smatraju se vandalizmom. Vandalizam je svojevrsna vrsta kaznenog djela, odnosno oštećenja tuđe stvari i pripada skupini kaznenih djela imovinskog kriminaliteta kojima se čini šteta kako privatnim tako i javnim osobama, odnosno privatnoj i javnoj imovini. I u našem gradu, nažalost, mogu se vidjeti grafiti koji s grafitima nemaju veze. Taj problem nije zaobišao ni dvorišta dječjih vrtića, no nastojimo se stati na kraj inicijativom Urbana nekultura. Riječ je zapravo o zajedničkoj suradnji regionalnog kluba IPA, Odjela za prevenciju policijske uprave Osječko-baranjske i Škole za primijenjenu umjetnost i dizajn, koji zapravo će nam danas nam oslikavaju ove naše zidove. Zapravo to je nastavak suradnje koju smo s njima započeli prethodnu godinu, gdje su nam oslikali stupove. Zapravo time žele oplemeniti naše zidove koji su bili prekriveni nekakvim neprimjerenim sadržajima za djecu, pa evo, sada su zidovi u nekakvom novom ruhu. Ovdje smo spojili dvije stvari, znači terensku praksu učenika umjetničke škole i uređenje ograda, znači da učinimo naš okoliš ljepšim. Jučer smo, evo, prekrečili zidove koji su dobili primer bijelu boju. Danas ćemo urediti i cijeli vrtić će izgledati puno vedrije. Puno vedrije i za djecu primjerenije. Tako je danas dvorište dječjeg vrtića Sunčica krase šarena umjetnička djela učenika škole primijenjene umjetnosti. Naši umjetnici i učenici, oni svakako vole izlaći na teren i ovo je njima jedna vrsta nekakve prakse i uvijek se rado odazivamo, volontiramo za udruge u gradu, za vrtiće, za staračke domove, za pročelja zgrada koja su zapuštena. Nama je to uvijek jedan izazov i ja osobno, kao između ostalog i multimedijalna i ulična umjetnica, volimo osvještavati učenicima dakle, kako se takvi nekakvi zapušteni prostori mogu uz vrlo malo truda, uz jako puno volje, energije, ljubavi i mašte mogu oslikati i mogu unijeti malo rumenila u obraze grada. Škola za primijenjenu umjetnost i dizajn nam je već oslikala jedan vrtić. Imali smo također jednu jako dobru suradnju i u dječjem vrtiću MAK, dakle sa isto nekakvim projektom gdje su nam zapravo
zapravo cijelo pročelje vrtića oslikali sa didaktičkim muralima. Tako da evo, lokalna zajednica zaista nastoji nam pomoći, jer zapravo ovi naši najmlađi su nam svima u nekako u fokusu i u interesu. Inače, urbana nekultura dio je velikog projekta kojeg policijska uprava Osječko-baranjska provodi na lokalnoj razini. Zove se alkohol, vandalizam i nasilje među mladima. Upravo ovaj vandalizam pripada urbanoj kulturi, odnosno nažalost jednom pojavnom obliku kriminaliteta koji je vrlo učestao, i s obzirom da ste sami rekli urbana nekultura nije vezan samo za urbane sredine kao što su gradovi, već je nažalost vezan i uz manje sredine kao što su sela. Kroz ovu i slične inicijative nastavit će se oslikavati zidovi ispisani neukusnim grafitima u nadi kako će djeca naučiti da je to oblik kriminala koji našu okolinu nepotrebno čini ružnom. Živjeti u Osijeku naziv je neformalnog druženja u ugodnom okruženju gdje Osječani sa svojim novim sugrađanima, izbjeglima iz Ukrajine, uz kavu i čaj razmjenjuju iskustva. Ideja je to da kolektiva koji od dolazaka prvih Ukrajinaca u naš grad aktivno sudjeluje u njihovoj integraciji i svojim aktivnostima čini sve kako bi se osjećali ugodno. Osjećani već dobro znaju kako je njihov grad postao dom mnogim Ukrajincima koji su iz svoje zemlje izbjegli zbog rata. Grad, županija kao i njihovi stanovnici od samog početka pružili su im toplu dobrodošlicu i učinili sve kako bi se ovdje osjećali ugodno. I sudeć prema riječima Katarine koja je krajem svibnja u Osijek došla iz Kijeva, u tome su uspjeli. They are very kind, very helpful. Osjećani su jako dragi ljudi koji su uvijek spremni pomoći. Zapravo svi ljudi u Slavoniji su takvi. Mentalitetom su slični nama Ukrajinci. Naši jezici također imaju poneku sličnost, pa se zbog toga još više osjećamo kao da smo kod kuće. A kako bi taj osjećaj bio stalno prisutan, svim silama trudi se i The Collective, koji je u opuštenom okruženju organizirao još jedno druženje građana Osijeka s ljudima iz Ukrajine. The Collective je kao organizacija uopće usmjeren na jednu koheziju zajednice, na solidarnost, tako da je za nas bilo potpuno prirodno i logično da kad smo zapravo otvorili ovu situaciju s izbjeglicama iz Ukrajine, da na nekako odgovorimo na tu potrebu. A evo, ovo je drugi u nizu događaja u suradnji sa zakladom Friedrich Ebert iz Zagreba, koji zapravo nam omogućuju da evo na ovaj način u jednom onako autentičnom osječkom okruženju, osječkom kafiću zapravo organiziramo jedno druženje, jednu popodnevnu kavu uz razgovor gdje će ljudi iz Ukrajine imati priliku dobiti neke dodatne možda informacije, steći nove prijatelje i neku dodatnu podršku zajednici. Sa prošli put smo više teme bazirali na njihovim početnim potrebama u gradu Osijeku, a ovog puta želimo vidjeti, sad je već prošlo nekih 6 mjeseci od kada su tu, želimo vidjeti kako su se snašli, jesu li uspjeli te prvotne potrebe zadovoljiti i koji su neki novi izazovi koje možemo riješiti zajedno. I tko im bolje može pomoći u tome od samih Osjećana koji se vrlo rado odazivaju na ovakve aktivnosti? Prvobitno mi je velika čast pokazati da smo otvorenih ruku primamo sve i da voljela bih da se ljudi osjećaju ugodno ovdje, voljela bih se upoznati s ljudima koji su došli. I osim toga, ja sam studentica ruskog jezika, tako da bi i u tom smislu voljela donijeti doprinos onako treba pomoć prevesti nešto ili komunicirati s nekim. It's very good to come. Sviđaju mi se događaji poput ovoga jer imam priliku družiti se s drugim osobama iz Ukrajine, ali i lokalnim stanovništvom. Zbog ovakvih stvari ne osjećam se usamljeno i odbačeno, tako da podržavam ovakva druženja i mislim da bi se trebala i češće organizirati. More and more and more. Nova kava u ugodnom i opuštenom okruženju nije jedino što The Collective pruža našim novim sugrađanima. Počeli smo sa svojevrsnim social clubom za Ukrajince, znači radi se o neformalnim druženjima kod nas u prostoru našeg društvenog ateljeja koje se događa svake subote. Trenutno imamo u planu osnovati English speaking club za Ukrajince, za ove koji već pričaju engleski. Također ćemo organizirati grupe podrške za Ukrajince, organizirat ćemo razne radionice za ukrajinsku djecu, instrukcije iz matematike, uglavnom sve što organiziramo u dosluhu sa našim prijateljima Ukrajincima koji nam zaista kažu koje su njihove potrebe. Toj motivaciji treba izaći u susret, ja mislim da je to jako važno. Mnogi od njih doista već dobro funkcioniraju, imaju dobar krug prijatelja, njihova djeca idu u školu, ali mi svaki dan ipak imamo ljude koji dolaze.
I naravno, s obzirom da se one nalaze u životnim uvjetima u kojima ipak preživljavaju svakodnevne izazove odvojenosti od obitelji, rata koji je u njihovoj zemlji, njima je potreban, ja bih rekla, nekako konstantni razgovor i evo podrška. Mladi član gimnastičkog društva Osijek Žito, Aurel Benović, nastupit će u sastavu najbolje hrvatske gimnastičke reprezentacije na Evropskom prvenstvu koje se od 23. do 25. rujna održava u Parizu. U francuskoj će metropoli Benović nastupiti u svojoj trofejnoj disciplini vježbi na tlu, a pored toga će nastupiti i u preskoku, disciplini koju sve više i ozbiljnije trenira pod nadzorom svog klubskog i reprezentativnog trenera Vladimira Mađarevića. U petak je u Parizu na rasporedu službeni podij trening, subota je rezervirana za cjelodnevne kvalifikacije po spravama, dok su sva pariška finala na rasporedu u nedjelju 25. rujna. Nakon europskog prvenstva, najbolji svjetski vježbači pripremat će se za svjetsko prvenstvo koje će se od 29. listopada do 6. studenog održati u Liverpoolu. Sutra će u većem dijelu zemlje prije podne biti djelomice sunčano. U nastavku dana sa zapada će postupno pristizati tmurni oblaci, a s njima i mjestimična kiša koja će najkasnije stići na istok zemlje. Na kopnu će zapuhati slab sredinom dana i popodne umjerena, ponegdje na udare jak jugozapadni, na istoku južni i jugoistočni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj između 3 i 8, a najviše dnevne diljem Hrvatske, uglavnom između 19 i 24 celzijeva stupnja. Gledali ste Dnevnik Osječke televizije, a mi vas naravno pozivamo da i dalje ostanete uz naš program.